Dobrodošli u zadnje ovotjedne vijesti CMC-a. Evo što slijedi. Premijera spota pjesme Svaki minut Božji izvodi Klapa Niko. Tina Kresnik i Jogi Lonić u ovotjednoj emisiji Kafe. Mladen Burnać i Mila Elegović o duetu u pjesmi Više nismo zajedno. Imat krila, ne bi dušu cipala mi, ti bi sada krajnje bila. Pismo moja kad bi znala, iz mog srca cidi trići, pada misto njene usne, tvoje slovo mene liči. Svaki dah joj pismo nosi, ne triba mi bez nje zraka. Uvuci se krajnje tiho u kočetu prije mraka. Svaki dan joj pismo nosi, šapni joj kroz zagrljaje, da mi svaki minut Boži bez njega i vječnost traje. Tiho sviću, vratio ljubi misto mene, i ziva je svu cviću. Svaki dak joj pismo nosi, ne triba mi bez nje zraka. Uvuci se krajnje tiho u kočetu prije mraka. Svaki dak joj pismo nosi, šapni joj kroz zagrljaje, da mi svaki minut Boži bez njega vječnost traje, da mi svaki minut Boži bez njega i vječnost traje. Na snimanju novog kafea uz gitarističku pratnju svjetski poznatog gitarista Jogija Lonića u Bogovićevoj ulici zapjevala je Tina Kresnik. Super mi je bilo. Pa ja volim Zagreb, ja volim Bogovićevo. Tu sam provodila najranije dane svog života, tako da mi je uvijek lijepo tu svirat. Volim gledat ljude kako šeću, pa svi su jako pozitivni. Vole muziku, vidim po njihovim osmisima, tako da baš mi je bilo fora.
Iako se pjevanjem bavi dugi niz godina, Tina se svojim solo projektom publici predstavila prošle godine fantastičnim singlom Jesi li za to, za čiju je glazbu, produkciju i aranžman zaslužan Amerikanac hrvatskog podrijetla Jogi Lonić. On je stvarno faca i van serijski gitarista, mislim i producent moj, ali kao gitarista on je stvarno jedan. Evo sad, pošto je on službeno Hrvat, onda mogu reći jedan od najboljih gitarista u Hrvatskoj. I've got to work with some really great singers, Chris Cornell, Anastasia, I mean some of the powerful, most powerful voices you've heard. And Tina has a very powerful voice, and I was excited to heard her sing. We jammed together at a jam session several years ago in Zagreb, and when I came here, we just had a nice chemistry making music together, and she's a pro, you know, she's fantastic. Njihova suradnja nastavljena je i na drugom Tininu singlu, Tajni znak, a planova ima i za budućnost. Planovi su da izdamo sljedeći single i nakon toga da završimo album i da napokon moje pjesme izađu na albumu, a možda čak i ploči. To bi bilo prekrasno. Novi kafe pogledajte već ove nedjelje u 16 sati. Poznata glumica i pjevačica Mila Elegović te poznati kantautor Mladen Burnać objavili su svoj dugo očekivani glazbeni duet, pjesmu Više nismo zajedno. Pa, Mila je profesionalac normalno u svom poslu i odlična je u spotu, ali ja u to nisam niti sumljao. Ona je, zato što je se pjesma joj se toliko dopala da ona sa srcem ušla u tu cijelu priču. Ja sam znao da će biti i u snimanju spota vrlo i karakterna, izražajna, da će slijediti tu priču. Glumačkog iskustva zaista ima, ali osim što sam rekao, ona je baš jedna istinska i glazbenica. Pa mi je drago da sam ja u njoj na neki način malo potaknuo da se malo više bavi glazbom i vjerojatno bude, jer ova pjesma baš ima i veoma lijepe odjeke od ljudi koji su joj čuli na početku. Autor pjesme Više nismo zajedno je sam Mladen, koji je napisao i glazbu i stihove. Uspjeli smo dobiti neku čaroliju te pjesme zajedno sa spotom i sa pjevanjem sa naše dvije osobnosti. Izgleda da se to poklopilo u ovoj pjesmi. To ono, kad se radi neka pjesma, nikad ne znam što će od nje biti, makar možeš napraviti sve najbolje, ali ispalo je nekako sve lijepo. I te gitare i taj spot i tonalitet u kojem pjevamo i naši glasovi, sve se nekako lijepo složilo. Meni je pjesma jedna od najljepših koju sam napravio. Sad, kako će proći dalje, vidit ćemo. Sama, a kiša ubija. Mladen nam je otkrio kako je pjesma napisana upravo za Milu, nakon što ju je jednom prilikom slušao kako pjeva. Mladen prvi puta došao kod mene samo sa gitarom i odsvirao mi tu pjesmu. Ja sam od prvog tona znala, jer sam osjetila to u sebi, da je ta pjesma za mene to, da je to to. I mislim da bismo sate mogli provesti razgovarajući o faktorima X, zašto neka pjesma to ima, zašto nema, ali ova u svakom slučaju je u toj svojoj jednostavnosti i nekoj čistoći, melodioznosti, naprosto rezultat manje je više. Aranžman je djelo Tihomira Preradovića, a Marko Dimić je redatelj spota koji dočarava osjećajnu nostalgiju iz pjesme. Koji ima tu neku svoju poetiku, gotovo filmsku. Jer danas su spotovi, rekla bih, isto tako jedna estetska kategorija za sebe. Oni su izvori i modnih momenata. Oni su možda nešto u svijetu ove naše civilizacije i kulture što nas vuče natrag. Jer ono što vidimo u nekom muzičkom spotu reflektira se na sve segmente života. Tako da ovaj spot mi je zanimljiv jer je, kažem, meni otkrio, gle, ovaj čovjek je dobar redatelj u smislu toga da bi napravio neki dobar film, pogodio je atmosferu pjesme i ono što je najvažnije od svega, nije radio protiv pjesme. Spot je sniman proteklih dana u Zagrebu, na Gornjem gradu, a u spotu gostuje i mladi čelist Matej Milošev.
Dobar vam dan, ja sam Mila Elegović I pozivam vas da danas budete sa nama kod gledanja jednog sjajnog spota koji se zove... Više nismo zajedno. Ja sam Mladen Burnać, ja vas također pozdravljam. Mislim, bit ćemo svi skupa zajedno danas, na CMC-u. U vijestima CMC-a naš novi spot. Nekoliko puta. Više puta. Volio bi da si tu, da je sve ko nekada, opet samo ti I ja, budi razlog za moj dan, ali je to daleko. Gdje si dušo, u trenu prošla godina, još jedno proljeće, zar je moguće, ima li netko kraj tebe, dok vjetar njiše borove, gdje smo nestali, lome me valovi, iako drugu pogledam, neka sam proklet, dušo znaj, nek me nema, nikada. Volio bi da si tu, da je sve ko nekada, opet samo ti I ja, budi razlog za moj dan, ali je to daleko, više nismo zajedno. Gdje si dušo, tako sam ovdje sama, a kiša ubija led u grudima. Ima li neka kraj tebe, dok vjetar njiše borove, na meni haljina, tebi najdraža. Iako drugog pogledam, neka me nema dušo znaj, neka me nema. Nikada voljela bih da si tu, da je sve ko nekada, opet samo ti I ja, budi razlog za moj dan, ali je to daleko, više nismo zajedno. Volio bih da si tu, da je sve ko nekada, opet samo ti I ja, budi razlog za moj dan, ali je to daleko, više nismo zajedno. Opet samo ti I ja, budi razlog za moj dan, ali je to daleko, više nismo zajedno. Volio bi da si tu, da je sve ko nekada, opet samo ti I ja, budi razlog za moj dan, ali je to daleko, više nismo zajedno, ali je to daleko, više nismo zajedno.